Najbolje rukometno desno krilo na svijetu, Mario Šoštarić, rođen je u Sloveniji, ali korijeni su mu hrvatski. Mama je iz sela pokraj Slunja Nikšića, pokojni otac je bio iz Pavlovca, isto tako sela pokraj Slunja. U rukomet se zaljubio kao sedmogodišnjak. Zavezao me k nečemu da se borim, da se trudim i pokazao mi neke prave vrijednosti u životu. Precizna ljevica, profesionalnost i kolegijalnost doveli su ga do ostvarenja snova. Prvi, poziv u hrvatsku rukometnu reprezentaciju. Svaki trenutak u hrvatskom dresu i u hrvatskoj reprezentaciji s ovim dečkima je prekrasan. Drugi, olimpijske igre u Parizu. Treći, svjetsko rukometno prvenstvo, sve u kockastom dresu. Do svjetskog srebra rukometaši su kretali iz Karlovca uz nevjerojatnu podršku Karlovčana. To nam je postala sad jedna od baza za pripreme. Mario u Karlovac i Karlovačku županiju ovoga ljeta po prvi put dovodi i svoju djecu. Da vide otkud dolazi njihova baka i otkud je bio njihov djeda. Za sportske uspjehe, promociju sporta i Karlovačke županije danas dobiva županijsku plaketu. To je jedno jako veliko priznanje za mene i ja sam jako sretan zbog toga.